Za dobar razvoj korijena tijekom zime idealno vrijeme za sadnju i presadnju voćaka je upravo sada. Jedna od njih je i ovaj patuljasti badem. Kod presadnje voćaka treba paziti da to radite kad im otpadne lišće. Jamu smo prethodno iskopali, ona treba biti malo veća od sadnice. Kako bi sadnica što bolje uspjela, znači voćka kako bi krenula u tu vegetaciju što kvalitetnije, dobro je koristiti organska gnojiva. Mi imamo ovdje Plantela Organic od 1,5 kg gnojivo koje je prilagođeno upravo sadnji i presadnji svih vrsta biljaka. Za ovu voćku ćemo koristiti pola kilograma znači peletiranog dugodjelujućeg gnojiva koje će tijekom zime obezbijediti povoljnu situaciju kako bi korijen se razrastao što bolje i time dočekao što kvalitetnije novu sezonu. Plantela 100% organsko gnojivo za sadnice sa svojom suhom i organskom tvari te huminskim i fulvinskim kiselinama omogućit će ubrzano stvaranje humusa i time povoljne uvjete za razvoj korijena, ali i usvajanje svih makro i mikroelemenata koje sadrži. Tu su dušik, fosfor, kalij koji su potrebni za rast biljke. Doza od pola kilograma koristi se u 3 puta, ubacuje se na dno jame, ali i nakon dodavanja sadnice, te na kraju prije završnog zatrpavanja sadnice. Osim voćaka, sada možete posaditi i ruže. Čistimo korijen same ruže, pregledamo ga zdravije i kako bi biljka što bolje i taj korijen kako bi se što bolje razrastao tijekom zime, potrebno je koristiti prilikom sadnje gnojivo. Mi ćemo koristiti kao i kod svake sadnje, na dno jame ćemo staviti ovo peletirano organsko gnojivo, plantelino, koje je namijenjeno za sve vrste ukrasnih biljaka. Za ovakve sadnice ove veličine koristimo jedno 200 grama, znači 20 deka gnojiva po sadnici. Jednu manju količinu dodamo na dno sadne jame, lagano zagrnemo, kako korijen ne bi bio u kontaktu sa gnojivom direktno, jer to ne bi bilo dobro, moglo bi se spaliti sam korijen. Gnojivo potiče brzo i snažno ukorjenjivanje, te stvara povoljne uvjete za zdrav rast i razvoj ruže, te u ovom slučaju bujnu cvatnju. Povećava udio organske tvari u tlu, ubrzava stvaranje humusa i razvoj mikroorganizama. Treba naglasiti da korištenjem ovog gnojiva spriječavate razvoj korova i bolesti. Ista količina, 200 grama Plantela Organica za sadnice, koristi se i za presadnju grmovnica. Ova biljka će dobiti kroz cijelu zimu, korijenov sustav će dobiti i dušika, i fosfora, i kalija, i kalcija, magnezija, bora, željeza, svega toga što je potrebno za rast i korijena i kasnije same biljke. I na neki način će biljka biti spremna u proljeće za novu sezonu. Osim presadnje u vrtovima, u jesen se preporučuje i presadnja ukrasnog bilja u veće posude. Ovom crvenolisnom javoru dobro bi došao malo veći dom. Tako da smo nešto malo veću posudu odabrali od ove u kojoj je bio posađen. Na dno posude dodajemo, ovdje smo izabrali kvalitetan supstrat, Plantela Ideal, tako da na samo dno dodajemo zemlju. Na dno posude isto tako ćemo dodati jednu manju količinu Plantela Organic gnojiva za sadnice, znači 100% organsko gnojivo koje će omogućiti što bolje usvajanje i hranjiva i stvorit će jako dobre uvjete da bi se sva hranjiva usvojila. Dugotrajnim djelovanjem Plantela Organic pruža sadnicama pravu mjeru hranjiva za vrijeme njihova rasta. Prije presadnje biljke gnojivo zagrnemo visoko kvalitetnim Plantela supstratom kako korijen ne bi imao direktan doticaj s peletima gnojiva. Biljku lagano izvadimo iz posude, možemo lagano korijen osloboditi. Opet sadimo do iste površine kako je biljka već do sada posađena bila, jedino dodajemo opet supstrat Plantela Ideal, koji je jako kvalitetan supstrat, sadrži najkvalitetnije tresete u sebi i to će omogućiti još bolji rast ove biljke. Za dekorativne biljke ukupna količina Plantela organskog gnojiva je 20 dekagrama po sadnici. Ovako posađena dekorativna biljka dočekat će proljeće u punoj kondiciji sa svim hranjivima koja će joj trebati tijekom zime. A da bi dekorativna biljka bila stvarno dekor naših okućnica i terasa, možete je prebaciti u jednu dekorativnu posudu.